Djeci od 5. do 7. razreda predstavljene su mogućnosti, ali i opasnosti interneta. Također tu se radilo se ne samo o predavanju, to je jedna interaktivna radionica koja je u ovoj školskoj godini održana po prvi put i evo svime smo htjeli započeti, obilježiti dan policije u policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj i ovakva predavanja će se nastaviti u svim osnovnim školama na području naše županije. Govorilo se o prepoznavanju neprimjerenih sadržaja na internetu, ali i zlostavljanju putem društvenih mreža. Ova tema je izabrata zato što se radi o dobi učenika, odnosno djece koji su vrlo aktivni, kao što svi znamo, na brojnim društvenim mrežama i općenito najviše koriste internet i to u stvari najviše njih zanima.